Pa, pred blagdansko razdoblje, mislim da je u redu podružiti se malo sa ljudima. Politika građane tlači svakog dana, red je da nešto s vremena na vrijeme i vratimo malo drugačije, da ne moramo baš uvijek govoriti o teškim temama i da i mi malo čujemo ljude što je njima bitno. Kako komentirate jučer predstavljenu vladinu strategiju demografske revitalizacije, ima li SDP kakve prijedloge po tom pitanju? Pa zanimljivo je kad se nakon 8 godina mandata sjetiš nešto raditi. Dakle, to je fantastično. 8 godina nisu radili ništa, doživjeli smo strahovit pad broja novorođene djece, doživjeli smo ogromno iseljavanje iz Hrvatske i evo njega u 8. godini mandata nečeg se sjetio. Ono što je jučer predloženo veliko je ništa. Zato što ova vlada ne razumije da demografske mjere su puno šire i treba ih gledati na sljedeći način. Najvažnija demografska mjera, dobro plaćeno radno mjesto. Sljedeća najvažnija demografska mjera, stan kojeg si ljudi mogu priuštiti bez da bankrotiraju. Di je državna stambena politika? Sljedeća, besplatni vrtići, kako bi prije svega žene bile oslobođene od tereta koje na njih patrijarhalno društvo stavlja. Ništa konkretno takvog nije bilo. S druge strane, SDP ima rješenje za sve ove stvari koje sam govorio. Od besplatnih vrtića, priuštivih stanova, do politike koja bi trebala osigurati veće plaće. Komentiramo ankete, nikad idu dobro, nikad idu loše, tako da to neću niti danas. Hoćete li se vi izravno sučeliti na listi u izbornoj jedinici s Plenkovićem? Ja sam iz Pule i mislim da je itekako logično da budem kandidat i ovdje, a mogu biti i u Zagrebu. Međutim, ajde nek Plenković prvo svima nama kaže kad će biti izbori, pa ćemo onda lako sastavljati liste. Evo samo kratko, veseli vas to što SDP malo raste po anketama? Ankete su uvijek, mislim, dobra stvar, uvijek zbog to minus plus 3%. Ankete su jedan pokazatelj. Mene puno više veseli ona atmosfera koju vidim među kolegicama i kolegama kad idem diljem Hrvatske, koji su itekako željni rada i prezentiranja onoga za što se zalažemo u ovoj godini koja je pred nama. Čeka nas nekoliko izbornih ciklusa, čeka nas jedan ozbiljan fight gdje moramo ponuditi alternativu ovakvoj Hrvatskoj. S jedne strane imamo zemlju koja je krenula u smjeru mafije, a s druge strane imamo smjer koji je našim građanima potreban. I kad vidim koliko moje SDP-ovke i SDP-ovci žele raditi na tome da promijenimo smjer Hrvatske, to je ono što me doista veseli.